Usvajanjem ovoga prijedloga zakona, Vlada predlaže jačanje institucionalnog i zakonskog okvira koji će poduprijeti stabilnost hrvatskog gospodarstva u slučaju da se sistemski značajne kompanije suoče sa dubokim financijskim poteškoćama. Na donošenje ovoga zakona potaknuti smo aktualnim financijskim poteškoćama sa kojima se suočava Agrokor. Međutim, želim naglasiti, ovaj zakon nije namijenjen za Agrokor i donošenjem ovoga zakona niti za jednu kompaniju koja udovoljava ovim kriterijima, pa tako i za Agrokor, neće nastupiti nikakve posljedice direktne. Međutim, stupanjem na snagu ovoga zakona osnažit će se zakonodavni okvir na koji će se sistemski bitne kompanije moći pozvati u trenutku ako dužnik, odnosno uprava i odgovorne osobe u tim kompanijama zaključe da su se suočili sa predstečajnim ili stečajnim razlozima. Razlog donošenja ovoga prijedloga jest što sistemski značajne kompanije u slučaju ovako dubokih poteškoća mogu izazvati negativne efekte na hrvatsko gospodarstvo, neželjene efekte na hrvatsko gospodarstvo, ukoliko proces njihovog financijskog, organizacijskog, poslovnog i vlasničkog restrukturiranja se ne bi odvijao na djelotvoran i efikasan način. Zbog toga ovaj zakon donosi i predviđa proces izvanredne uprave koji bi trajao u ograničenom vremenskom razdoblju od godine dana, a koje bi se razdoblje moglo produljiti za još 3 mjeseca odlukom suda. Cilj ovoga procesa izvanredne uprave jest s jedne strane očuvati stabilnost poslovanja u poduzećima i trgovačkim društvima koje bi zatražile zaštitu ovoga zakona, a sa druge strane u ovome roku postići nagodbu sa vjerovnicima. Sudionici procesa izvanredne uprave jesu izvanredni povjerenik kojeg imenuje sud na prijedlog Vlade Republike Hrvatske, jesu naravno predstavnici vjerovnika kroz vjerovničko vijeće, jest naravno savjetnik za restrukturiranje kao određen kao pravna osoba koja ima iskustva u međunarodnim poslovima ovakove vrste, čija bi zadaća bila pomagati izvanrednom povjereniku u ostvarivanju njegovih zadaća i u pripremi plana nagodbe. Izvanredni povjerenik bio bi zadužen za vođenje dnevnog normalnog poslovanja kompanije i naravno za pregovore sa vjerovnicima u pripremi nagodbe. Nagodba bi mogla stupiti na snagu samo ako bi je prihvatili svi vjerovnici, odnosno ako bi je prihvatila 66,6% tražbina svrstanih po pojedinim vrstama i klasama tražbina. Posebna je osobina ovoga zakona da on omogućava jedan institut koji u postojećem zakonodavnom okviru ne postoji, a to je da je moguće isplatiti tražbine za robu i usluge koje su nastale prije pokretanja ovoga postupka, a da se takve tražbine mogu isplatiti kreditom koji bi izvanredni povjerenik mogao uzeti u ime i za račun dužnika, pri čemu bi takav kredit imao status takozvane najstarije tražbine. Status najstarije tražbine najjednostavnije rečeno znači da kredit koji bi izvanredni povjerenik uzeo za isplatu potraživanja partnera, dobavljača koje su načinjene za robe i usluge prije otvaranja izvanredne uprave, takav bi kredit se isplaćivao prvi iz redovitog poslovanja i imao bi prednost u odnosu na tražbine postojećih kreditora. Hvala vam lijepo. Hvala lijepo, predsjednici. Ministre, molim vas, ovo što je u vašem djelokrugu najviše se propitkivalo, a vezano je uz ocjenu ustavnosti, odnosno je li zakon u skladu sa Ustavom? Evo, ja bih htio istaknuti da se u medijima dosta govorilo o upitnosti ustavnosti i slično, međutim, ono što je u medijima se bilo pojavilo je zapravo bilo na neki način poluinformacija, obzirom da je tekst koji se pojavljivao bio
očito nekakav samo draft. Ono što mi danas smo usvojili na Vladi i poslali u Sabor je zapravo tekst koji možemo razmatrati, a ono što ste vidjeli u novinama, dakle, to nije meritorno uopće za propitivanje ustavnosti. Onaj zakon koji je danas pred vama je zapravo propitan od strane mnogo pravnika, postignuto je suglasje zapravo da se radi o zakonu koji u svojoj srži je ustavan. Nije nešto neobično da se donosi ovakav tip zakona, slične stvari smo imali i u drugim državama. Potpuno je normalno da država reagira ako postoji opasnost za teške poremećaje u gospodarstvu koji zapravo narušavaju i sigurnost same države. Sigurnost same države se ne narušava samo ratom, ona se sigurnosti država govorimo kada dolazi i do teških poremećaja u gospodarstvu. Stoga je Ministarstvo pravosuđa, nakon što se uključio ovaj proces, vrlo konstruktivno sa Ministarstvom gospodarstva surađivalo. Mi se nismo u same ekonomske analize u smislu načina na koji će se ekonomski voditi cijela operacija u eventualnom nekakvom postupku. Međutim, u ovom samom procesu propitivanja ustavnosti, utvrđivanja statusa, potrebe uključivanja sudova, mi smo se itekako uključili i držimo da je ovaj zakon ustavan, da njegovi temelji su valjani i da nema potrebe uopće za dizanjem nekakve panike vezano za ustavnost ovoga zakona. Hvala lijepa ministre. Izvolite vaša pitanja. Za potpredsjednicu Dalić i za ministra Šprlju. Potpredsjednice, dok ste vi raspravljali i usvajali zakon kojeg smo mi nazvali Lex Agrokor, a on se naravno tako ne zove, bankari su postigli dogovor s Agrokorom, postigli su dogovor, no nije još ništa potpisano. Da li očekujete potpis da se jasno specificira što, kada i u kojem roku će se regulirati pitanje i upravljanja i načina ispuštanja novaca prema dobavljačima, jer u protivnom dogovor zapravo je na dugom štapu. I drugo što me zanima su blokade koje su se aktivirale na tvrtke u vlasništvu Agrokora. Neke od blokada su učinjene od strane državnih tvrtki. Kako to komentirate, i neslužbeno se spominje i Porezna uprava, da li je to po vama te blokade su opravdane ili dodatno otežavaju ovu cijelu situaciju s Agrokorom? I za ministra Šprlju, vi ste svi MOST-ovi ministri danas glasali za ovaj zakon, iako je vaš predsjednik MOST-a imao dosta čvrst stav oko cijelog situacije Agrokora, gdje je tražio praktički da se predsjednik uprave izuzme iz upravljačkih i vlasničkih struktura. Da li mislite da će i zastupnici MOST-a glasati za ovakav zakon ili će biti čvrsti i tražiti da se zakon odmah i sad primijeni, iako je potpredsjednica rekla da je ovaj zakon, kako bi rekao, stand-by ili na rezervi ako slučajno pukne dogovor bankara i Agrokora? Hvala lijepo. U svim svojim dosadašnjim izjavama predstavnici Vlade, uključujući predsjednika Vlade i mene osobno, vrlo su jasno isticali da je Agrokor privatna kompanija i da je na vlasniku kompanije i upravi kompanije najveća odgovornost da pronađe rješenje za financijske poteškoće sa kojima se Agrokor nalazi, pred kojima se Agrokor nalazi. Ukoliko je ovo što govorite točno, ukoliko se uprava Agrokora približava dogovoru sa kreditorima i pronalaženju modela koji će sanirati postojeće poteškoće, ja mislim da je to dobro, jer to je upravo djelovanje uprave i djelovanje privatne kompanije u skladu sa svim onim što uprava privatne kompanije mora činiti. Sa druge strane, ukoliko se takav dogovor postigne, jasno je da očekujem kako će u vrlo kratkom roku biti i sanirani dugovi prema dobavljačima, koje sam i sama na njihov zahtjev primila pred desetak dana. Što se tiče vijesti koje dolaze o mogućnostima da su računi pojedinih kompanija Agrokora blokirani, eventualne blokade posljedica su poslovnih odluka pojedinih tvrtki, posljedica su tražbina koje te tvrtke imaju, njihovih dospjelosti i naravno
trenutak i tajming kada su pojedina poslovodstva odlučila u stvari prisilno naplatiti svoje tražbine, ne mogu komentirati. Hvala lijepa, ministre. Pa u odnosu na stajališta politička stranaka, ja to neću komentirati, međutim, danas je vlada bila jedinstvena na sjednici vlade da je ovakav zakon potreban. Ona ga je kao takvog uputila u Sabor. Sabor je zakonodavno tijelo koje će razmotriti da li eventualno treba nadograditi u nečemu zakon, kao što to inače u zakonodavnoj proceduri bude, ali ja vjerujem da će vlast pokazati spremnost na usvajanje ovakvog zakona. Uvijek se naravno može dogoditi da se neka stvar mijenja u zakonu, ali držim da će zakon imati potrebnu većinu. Obzirom da se radi o stvarno jednom potrebnom zakonu, ja osobno ne bih glasao za njega, da držim da je on nepotreban ili da je u ovakvom nekakvom obliku neustavan ili nepravilan. Hvala lijepa. Jedan televizija, pitanje za potpredsjednicu Dalić. Znamo da ste bili u razgovoru i u kontaktu sa ruskim investitorima, odnosno kreditorima Agrokora. Je li istina da su oni izrazili veliko nezadovoljstvo potencijalnim donošenjem ovog zakona, da su bili skloniji tome da su zagovarali izmjenu postojećih zakona, stečajnog zakona prije svega, te da su čak u jednom trenutku možda i prijetili izmicanjem iz cijele situacije, dizanjem ruku od Agrokora ukoliko vlada nastavi sa svojom namjerom? Ja kao potpredsjednik vlade komuniciram sa brojnim investitorima, domaćim, stranim, i u tom sam se kontekstu u proteklom razdoblju sastala i sa predstavnicima ruskih banaka koje su kreditori Agrokora. Mi smo u tim razgovorima, odnosno više te banke su me informirale o svojim potraživanjima koja imaju prema Agrokoru, a ja sam također informirala njih o onome što znate, a to su stavovi vlade u odnosu na Agrokor, da je to privatna kompanija, da je to kompanija koja mora pronaći samostalno dogovor i sporazum sa svojim kreditorima ukoliko se sa takvim poteškoćama suočava, i da svakako odgovornost za takav dogovor u najvećoj mjeri ili u potpunosti leži kako na vlasniku kompanije, tako i na upravi. Za vladu, kao i u slučaju Agrokora, tako i u slučaju drugih kompanija, privatne kompanije jesu privatne kompanije, u njih država ne može i ne želi niti na koji način direktno intervenirati. Ali posljedica onoga što vidimo da se događa, posljedica između ostalih i takvih razgovora, jesu zaključci koje smo donijeli, a to je da tako velika kompanija može i ima sistemski rizik za Republiku Hrvatsku, i stoga kao rezultat takovih saznanja, takvih spoznaja, takvih zaključaka, mi ovdje imamo ovaj zakonski prijedlog koji reflektira ono što je vladina uloga u takvim slučajevima, a to je uređivanje pravila igre, i to uređivanje pravila igre za veći broj, a ne samo za jednu kompaniju, i to na jednak i transparentan način. Hvala lijepo. RTL. Samo kratko da nam objasnite, dakle, situacije u kojoj se tvrtka nađe, nelikvidnost, prijeteća nelikvidnost. Koji su to točno uvjeti kada svaka ta tvrtka mora zatražiti da se aktivira ovaj zakon, i postoje li uopće opcija B? I ono što me zanima isto tako, ko sve treba dati suglasnost da bi se taj zakon uopće pokrenuo? Kompanija se na zaštitu ovoga zakona može obratiti u slučaju da je suočena sa predstečajnim ili stečajnim razlozima, odnosno da je suočena sa problemom nelikvidnosti, da je suočena sa problemom prijeteće nesposobnosti za plaćanje ili da je suočena sa problemom prezaduženosti. Konkretno, na odredbe ovoga zakona mogu se obratiti kompanije koje imaju više od 5000 zaposlenih individualno ili zajedno sa svojim povezanim osobama, i koje imaju više od 1 milijardu eura duga, s obzirom da tako velike kompanije onda predstavljaju sistemski rizik za Republiku Hrvatsku.
Ovaj zakonodavni okvir namijenjen je da bude za kompanije od sistemskog rizika obavezan ukoliko se odluče i ukoliko su suočeni sa ovim predstečajnim ili stečajnim razlozima. To znači da u redovitom postupanju sudova, pogledajmo sada malo ispred sebe, ukoliko kompanija podnese zahtjev za stečaj i ukoliko sud utvrdi da ona udovoljava kriterijima ovoga zakona, onda će sud uputiti takvu kompaniju da se njezin problem rješava u okviru ovoga zakona, to jest u nju će se uvesti izvanredna uprava. Želim reći da u slučaju sistemskih bitnih kompanija ne postoji pravna nesigurnost u kojem će se procesu rješavati i razrješavati njihove poteškoće, razrješavat će se u okviru ovoga zakona, naravno kada ga Sabor usvoji. Pokretanje postupka, dakle tko može podnijeti zahtjev, to me pitate. Zahtjev za pokretanje postupka izvanredne uprave može podnijeti dužnik sam ili može podnijeti vjerovnik, ali uz suglasnost dužnika. Dakle, i to dokazuje da ovaj zakon i ovaj zakonodavni okvir koji taj zakon stvara je sukladan i Ustavu i drugim zakonima, s obzirom da ni na koji način ne otvara niti minimalan prostor da bi država mogla invazivno, da se tako izrazim, djelovati prema bilo kojoj kompaniji. Tako i u ovom konkretnom slučaju koji je ovih dana toliko aktuelan, a to je slučaj Agrokora. Kada se ovaj zakon donese, on neće imati nikakvu posljedicu u smislu da trenutno sa donošenjem zakona uprava Agrokora po sili zakona ili po sili državnog zahtjeva nešto mora činiti. Kada se zakon i donese, uprava Agrokora, svi njihovi poslovni partneri i dalje trebaju nastaviti raditi na poslovima na kojima rade i traženju načina za razrješavanje ovoga problema. Međutim, ukoliko ustanove da udovoljavaju uvjetima za otvaranje ovog postupka i ukoliko ustanove da im je takav postupak potreban, moći će se obratiti na odredbe ovoga zakona i zatražiti zaštitu u okviru ovoga zakona. Pitanje, zašto može samo dužnik pokrenuti, odnosno vjerovnici uz suglasnost dužnika? Je li razlog europska pravna stečevina ili ima još nekih razloga? Ili bilo možda naprosto, je li time sužen manevarski prostor u nekim hitnim, važnim, interventnim situacijama? O tome smo pitanju imali opsežnu raspravu sa svim posebno pravnim stručnjacima koji su radili na izradi ovoga zakona i u određenju da zahtjev za ovaj postupak može podnijeti dužnik, odnosno vjerovnik uz suglasnost dužnika, nalazi se u stvari srce ustavnosti i ustavne određenosti ovoga zakona, jer na taj način je spriječen bilo kakva mogućnost zloporabe ovoga zakona. A sa druge strane, ako vjerovnik smatra da ima mogućnosti i dokaze da su utvrđeni stečajni razlozi, onda će i sam moći pokrenuti stečajni postupak, ali i dokazati da su ti razlozi za pokretanje stečajnog postupka opravdani, a sud će ga po odredbama ovoga zakona uputiti na primjenu ovoga zakona. Stoga mislim da su na ovaj način ispunjeni prava sviju onih koji su zainteresirani za pitanje sigurnosti i opstojnosti kompanije, a da su isto tako na vrlo djelotvoran način zaštićene prava vjerovnika. Privodimo kraju. Pitanje potpredsjednice Dalić, pomno sam pratio kako birate riječi oko dogovora bankara i Agrokora. Rekli ste pozdravljate dogovor o približavanju, naime još nije potpisan nikakav dogovor, niko ne zna hoće li to biti potpisano danas ili ne, blokade se mogu nastaviti, vaš zakon, sami ste rekli, plan je B.
idemo sad na dogovor bankara Agrokora. Ako se blokade ubrzaju, ako te blokade budu išle sve većim većim tempom, da li vlada ima plan B da zakon se usvoji i prije srijede kao što je planirano sad prvotnim planom? Kao što ste informirani, očekuje se da će zakon na raspravi biti u srijedu. Ja bih željela ponoviti još jednom da temeljni motiv donošenja ovoga zakona nije povezan ni sa kakvim urgentnim djelovanjem u odnosu na Agrokor. Kao što sam rekla, ukoliko se uprava Agrokora i kreditori približavaju dogovoru, vlada to pozdravlja i ovaj zakon, ako bih mogla reći, on nije plan B djelovanja vlade u odnosu na nekoga ili nešto. On je redovita zakonodavna aktivnost vlade koja je nastala kao rezultat vladinih analiza, spoznaja da značajne kompanije suočene sa financijskim problemima mogu predstavljati rizik za gospodarstvo Republike Hrvatske. To je briga o stabilnosti gospodarstva, briga o stabilnosti cjelokupnog financijskog sustava jest jedna od temeljnih zadaća vlade. I opazivši takav rizik, vlada je u stvari pristupila ispunjavanju te zadaće predlažući ovaj propis, jačajući pravila igre u jednom dijelu zakonodavnog okvira. Kada prema Agrokoru, da li vlada planira i brže od srijede ići na usvajanje ovog zakona da krene spašava što se da spasi, ne spašava se u tom slučaju Agrokor, nego se spašava i stabilnost financijskog sustava i gospodarstva Republike Hrvatske. Trenutak kada će se zakon raspravljati u Saboru u nadležnosti je Sabora. Danas kada smo ovaj zakon usvojili na vladi, plan je da rasprava o zakonu bude u srijedu.